правильно были там на следующем эфире здания, поэтому вас рассказали за первое собрание. И да, и там также прогрессы на фестивале, что мы случали со своим составом особи, а то с Жупанией. Nakon toga, Resno ministarstvo, ova gestima je Hrvatska za Županiju, da komunicira sa ostalim županijama, koje imaju interes da se stiču kao vlasnici na te nekretnine i da taj interes iskaže prema kao vlasnicima. Grad Zagreb, taj interes je iskazao u mjesec prošle godine, nakon čega su bili osigurani jako prvi uvjeti, gdje smo tih kao vlasnici mogli ići u takvu proceduru, a to je bilo ishođenje suglasnosti upravnog vijeća, te nakon toga ishođenje suglasnosti Vlade Republike Hrvatske, s obzirom da se radi o nekretninama Čeljevice, da je u milijonu profesno 5 milijuna. Samim time, s naše strane su bili osigurani svi preduvjeti da se taj ulog upiše, te smo to iskomunicirali prema gradu Zagrebu. Grad Zagreb je svakako još morao prije toga ishoditi suglasnost gradske skupštine i nakon što je to učinjeno, bili su osigurani svi preduvjeti i tako smo evo to pričali i naši završili. Prije bih podržavali te domove, da im učinimo ulaganje sad kao vlasnosti za vlasnu nekretninu i samim time da im omogućimo da se kao vlasnici tih nekretnina apliciraju na EU fondove. Sve naravno sa svrhom kako bi se poboljšali i povećali kapaciteti za korisnike tih domova. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je sada već potpisao ugovore sa 5 županijama i sa istim sklopom županija planiramo potpisati ugovore do kraja godine. Ono što bi isto možda još samo spomenuo, da je sam ugovor definirano za sljedećih 20 godina. Sve ti domovi nisu uključiti, niti se s njim mijati negativno, ono što smatram da sigurnost vraćava nije nikakva učinica. Evo, hvala vam lijepa. Ja poštovani gospodin Sever, radite Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje sa suradnicima, poštovani kolege Vesnih medija. Evo, meni je doista veliko zadovoljstvo što smo potpisali ovaj ugovor o prijenosu prava vlasništva bez naknade na 5 objekata domova za starije osobe i nemoćne, čiji kapacitet će se to staviti u jednom tekstu. Iznosi 40% kapaciteta svih domova za starije nemoćne koje je grada grada Zagreba. I ono što je isto tako uopće rečeno, vrijednost zapravo tih nekretnina koje su sada prenose na vlasništvo grada Zagreba je veća od pola milijarde eura. U tom smislu nije svaki dan baš da dobivate